Danas svjedočimo potpisu ugovora o rekonstrukciji i izgradnji drugog kolosijeka na mediteranskoj jedne dionice na mediteranskom koridoru, točnije Hrvatski Leskovac-Karlovac, ukupne duljine 44 km. Ovaj projekt ima poseban značaj, jer osim što njime nastavljamo modernizaciju željezničke pruge na mediteranskom koridoru, njime konačno započinjemo i ono što je do sada bila samo dugogodišnja želja i plan koji je tek ova vlada uspjela realizirati, a to je početak izgradnje pruge od Zagreba prema Rijeci. Naravno da je on nacionalni projekt i dio nizinske pruge, a što se tiče nas u gradu Karlovcu, definitivno sa drugim kolosijekom naš grad će dobiti jednu novu dimenziju. Ono što nama definitivno otvara mogućnost, to je jedno integrirani javni prijevoz, spoj javnog prijevoza gradskog i drugog kolosijeka, tako da zaista kroz neke 2-3 godine mislim da će Karlovac biti još poželjniji za život nego što je sad. Veselimo se ovom projektu, on je izuzetno važan i za grad Karlovac, ali i za cijelu Karlovačku županiju. Mi se ovdje fokusiramo na putnički prijevoz jer znamo da puno naših školaraca, puno studenata, ali puno ljudi radi u Zagrebu, tako da su ove dnevne migracije vrlo česte i znamo da je željeznica puno prihvatljiviji prijevoz i ekološki, ali i vremenski kada je ona kvalitetna. Ovim drugim kolosijekom ona će takva i postati. Meni je drago da imamo ovaj vrijedan projekt 2,7 milijardi kuna, povezivanje Zagreba, to je Hrvatskog Leskovca sa Karlovcem, dio nizinske pruge, mediteranskog koridora, korištenja europskih sredstava, daljnja ulaganja u prometnu infrastrukturu, osobito željezničku, i mislim da svi ovakvi projekti pridonose i boljem gospodarskom razvoju, boljoj prometnoj infrastrukturi, a u konačnici jačanju Hrvatske kao prometnog čvorišta. Ukupna ulaganja u željeznicu i željezničku infrastrukturu, ali i nabavku novih vlakova koje smo pokrenuli, vrijednih, kad govorimo o vlakovima, 1 milijardu kuna. Mi smo obišli nedavno tvornicu Končar gdje se oni grade, ta nova 22 vlaka, čija će isporuka biti već prvog vlaka do kraja ove godine, ali da se vratim na željezničku infrastrukturu, planiramo do kraja, odnosno do 2030. godine uložiti oko 3,5 milijarde eura.